U okviru projekta grada Vukovara i Ministarstva zaštite okoliša za ljepši Vukovar, a u svrhu kvalitetnijeg i zdravijeg odvoza kućnog otpada, stari dotrajali kontejneri su danas zamijenjeni novim i zakonski propisanim. Stoga je tvrtka Komunalac d.o.o. kupila 61 kontejner zatvorenog tipa ukupne vrijednosti 171.449 kuna s PDV-om. Gradonačelnik Željko Sabo je na konferenciji za novinare u spomenutoj tvrtki rekao kako su kontejneri kupljeni za stambene zgrade, poduzetnike i ugostiteljske objekte i izrazio nadu kako će u okviru rada tvrtke Komunalac biti lakši odvoz i zbrinjavanje komunalnog otpada. Želim ovog puta zamoliti građane Vukovara koji će koristiti ove kontejnere, ove spremišta za otpad, da primjereno odlažu svoje smeće, jer sad više nemamo razloga na bilo koji način da imamo opravdanje da nam to smeće leti po gradu Vukovaru i da se na neke druga mjesta odlaže gdje je to neprimjereno. Dosta nam je divljih odlagališta otpada i mislim da ćemo na okviru ove aktivnosti koje smo sproveli i tu aktivnost nastavljamo, da ćemo sigurno ispuniti očekivanja kako građana Vukovara, tako i moja i mojih suradnika. Investiciju je sa 70% financirao Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a 30% grad Vukovar, rekla je tehnička direktorica Komunalca Drinka Komljenović. Dakle, jedan dio grada ili dio grada gdje su prioriteti, to ćemo riješiti. To je 50 kontejnera od 1100 litara i 11 od 7 kubika. Ali moramo naglasiti da su to zatvoreni kontejneri od 7 kubika, kao i ovi. Znači gdje ćemo dobiti sigurno manje kad su neke nepogode, da to leti, da je to neuredno. Dakle, nastojimo po novom programu da grad izgleda ljepše i urednije. Prema već utvrđenom programu svakodnevno je u odvoz komunalnog otpada izravno uključeno 7 vozila i 20 djelatnika koji zbog pražnjenja kontejnera na gotovo 60 lokacija odrađuju zadaću u 2 smjene, 2 do 3 puta tjedno. Jednom mjesečno odvoze polimerni, a jedanput u 3 mjeseca glomazni otpad. Usluge odvoza komunalnog otpada Komunalca u Vukovaru koristi oko 500 potrošača.